bez snijega. Već otprije to je znano. Snijeg se sviđa svima. Zamislite da bez njega prođe cijela zima. Čak i ljudi mrzovoljni raduju se snijegu. Nema onog tko ne voli sanjkanje na brijegu. Bez snijega je nemoguće snješka napraviti i dosadno zimski raspust vani provoditi. Saonice naše brze, vukle bi se sporo, a tata bi, dok nas vozi, jače uprijet moro. Da slučajno to se desi, strašno bi to bilo. Upravo se prošle zime to doista zbilo.